već godinama je poslovanje sa minusom i godinama grad pokriva minuse. Osnovno pitanje je radi čega su nastali minusi i što to grad pokriva. Da se ne radi o beznačajnim iznosima, evo sad ću vam pročitati o kojim brojevima govorimo. Znači, na pretprošloj sjednici u rujnu smo imali kao točku dnevnog reda saniranje dugova gradskih ustanova, a ti dugovi na dan 30. lipnja ove godine su iznosili ukupno 31 milijun eura. Od toga dječja bolnica Srebrnjak 12,8 milijuna, specijalna bolnica za plućne bolesti 4,5 milijuna, psihijatrijska bolnica za djecu i mladež 2,7 milijuna, poliklinika za prevenciju kardiovaskularnih bolesti i rehabilitaciju 900.000, stomatološka poliklinika 950, dom zdravlja Zapad 3,1 milijun i dom zdravlja Centar 6 milijuna. Grad je ove godine pokrio 1 milijun. Znači 1 milijun od 31, ostalo je još 30 milijuna za pokrij.